U temi dana s nama je predsjednik HSS-a Krešo Beljak. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan i vama, pozdrav vašim gledateljima i hvala na pozivu u emisiju. Gospodine Beljak, uvjetno ste podržali vladu kada je bilo riječi oko pokušaja da se sastavi nova vlada. Rekli ste da im dajete svojevrsnih 100 dana. Imaju li oni još uvijek poslije tih dana koliko je do sada prošlo vašu podršku i kako ocjenjujete tu vladu do početku? Pa mislim da je 100 dana prošlo, to u svakom slučaju matematički lako izračunamo. Mi smo na neki način odlučili se ne na podršku vladi, nego dati priliku ljudima koji su dobili koji su odnijeli relativnu izbornu pobjedu, da bismo izbjegli sve one scenarije koje smo gledali 2015. a što se izgleda zaboravilo u hrvatskom društvu. Dakle, gledali smo mjesece i mjesece raznih pregovora, sjećate se onih nekakvih jamstava, pa se išlo od SDP-a do HDZ-a i sve to skupa nije bilo dobro za Hrvatsku kao društvo, kao državu. Tako da mislim da je ovo naš potez na neki način ubrzao dogovor HDZ-a i Mosta, za koji se znalo od početka, na koji smo upozoravali u kampanji da je glas za Most, glas za HDZ, da su to koalicijski partneri koji su išli odvojeno na izbore i ne samo da je prošlo tih 100 dana, nego u tih 100 dana praktički nije napravljeno ono što se trebalo napraviti. Sad, tih 5 glasova HSS-a je vrlo važno, velik broj ljudi u Saboru. Je li sada HSS definitivno oporba? Mi smo od početka oporbena stranka jer su birači tako htjeli. Dakle, mi smo na izbore išli kao dio narodne koalicije koju predvodio SDP, čiji je kandidat za premijera bio gospodin Milanović. Izbori su se izgubili i volja birača je ta da je HSS zajedno sa ostalim strankama narodne koalicije opozicijska stranka. Nikad nismo ništa drugo niti mislili, ali opozicijska stranka može djelovati na različite načine unutar samog Hrvatskog sabora. Jasno smo pokazali na glasanju, odnosno ne glasanju za proračun, na koju stranu se opredjeljujemo i vidjet ćemo što će vrijeme nositi i kako će se potezi dalje odvijati i donositi uopćenito u hrvatskoj politici. Ovih prvih, ajmo to tako reći, 100 dana ne sluti na dobro. Je li vas u onim fazama pregovora HDZ koristio kao svojevrsni adut kojim je prijetio Mostu oko eventualnog dogovora? Pa vjerojatno je, ali ne bih ja to rekao da je to bilo nama na uštrb ili da je to bilo u korist HDZ-a. To je bilo u korist hrvatskog društva. Dakle, društvo koje je imalo godinu dana jedan eksperiment koji je bio jako loš, gdje smo stagnirali kao država, gdje se određene stvari, određene obaveze prema Europskoj uniji jednostavno nisu ispunjavale, što će ovoj vladi nažalost doći na naplatu. To je sve bio jedan scenarij koji je bio više neodrživ i da mi to nismo napravili, vjerujem da bi neka druga stranka to napravila i to nije bila pomoć HDZ-u, nego pomoć Hrvatskoj kako bi što prije dobili stabilnu vladu, odnosno vladu za koju su u relativnoj većini glasali birači u Hrvatskoj. Dobili smo stabilnu vladu i stabilnu većinu, ali jesmo li dobili dobru vladu? To se ne bi složio, naravno. To je vlada koja uz manje izmjene, uz izmjenu čelnog čovjeka, koja je praktički u zadnjih godinu dana bila u Hrvatskoj, koja je u zadnjih 25 godina vlada Hrvatskom. Dakle, radi se o HDZ-u, o stranci koja se voli nazivati domoljubnom temeljom, hrvatskom stožernom, hrvatskom strankom, koja međutim u zadnjih 25 godina nije baš pokazala da je stalo do hrvatskih interesa, osim zastave, osim držanja ruke na srcu. Svi ostali strateški hrvatski interesi u zadnjih 25 godina ne da su zanemareni, nego su potpuno potisnuti i danas smo mi manje država nego smo bili za vrijeme Jugoslavije 1990. Zašto? Pa zbog toga jer nemamo dakle osnovne temelje suverenosti, kao što je primjerice obrambeni mehanizam. Dakle, mi se ne možemo obraniti, 1991. smo se uspjeli obraniti, iako nismo bili samostalna država, nego smo bili autonomna na neki način jedinica unutar Jugoslavije. Ipak smo imali dovoljno ekonomske i bilo koje druge moći kako bismo se obranili i pod međunarodnim embargom i sjetite se 500 milijuna prognanika i izbjeglica. Bili smo ekonomski sposobni obraniti se od vanjske agresije ili unutarnje agresije, kako god hoćete. Izborili smo samostalnost. Bili smo država koja je imala 1/1 kompletno vlasništvo. Sad se možemo smijati, možda ovi mlađi se ne sjećaju tom društvenom vlasništvu, sve to naše i tako dalje, ali to je doista bilo naše. Dakle, bilo je od hrvatskih banaka, od strateških poduzeća, od energetike, od brodogradnje, od svih strateških pozicija koje se mogu nabrojati, sve su bile praktički u vlasništvu države, odnosno hrvatskog naroda, hrvatske nacije. Danas bismo na prste jedne ruke mogli nabrojati što je od toga ostalo. Sve je rasprodano. Dužni smo, više nitko ne zna koliko desetina ili možda i stotina milijardi kuna, dolara
eura, niko to više ne zna, a samo ću podsjetiti da je cijela bivša država tamo negdje pod kraj bila dužna nekih 25 milijardi dolara, dakle cijela država, cijela bivša Jugoslavija, tako da je taj dug i sve ono što je stvoreno, prividno stvoreno u zadnjih 25 godina, stvoreno na kredit, na dug koji će netko prije ili kasnije... Dobar dio tog duga i ove godine dolazi na naplatu, a uz sve to najavljeno je preuzimanje INA-e od mađarskog MOL-a. Kako komentirate tu najavu i potez vlade? Pa to je jedan marketinški ili PR-ovski potez koji ja u potpunosti shvaćam. Mislim da shvaća i većina hrvatske javnosti. Dakle, u trenutku kad imate vijest da ste izgubili arbitražu, nema nikakvog plana, nema nikakvog, ne znam, dubljeg razmišljanja, nego sjede nekoliko PR-ovaca, stručnjaka za marketing i razmišljaju pola sata ili sat kako sanirati štetu. Šteta sanirana na način da premijer slavodobitno izlazi pred medije, pred hrvatsku javnost, na Badnje večer, jel tako, ako se ne varam, i objavljuje urbi et orbi kako ćemo vratiti INA-u. Što god to značilo. Dobra je usporedba koju sam čitao negdje ili na puno mjesta o starom autu, odnosno autu koji ste prodali, poklonili ili tko zna što radili s njime prije, ne znam, 10-ak ili koliko godina i sada ga kupujete natrag pod tko zna kakvim uvjetima i u tko zna kakvom stanju. To je INA, to je pitanje INA, pitanje samog odnosa INA i MOL-a. Trebalo bi opet se vratiti 25 godina unatrag i vidjeti kakav je MOL bio igrač, a kakva je INA bila igračica na ovom tu tržištu energetike, odnosno naftnom tržištu. Biste li podržali kao stranka taj pokušaj da se otkupi dio INA? Pa što bi to značilo u ovom trenutku? Otkupiti dio nečega što je tako bilo naše. Dakle, bojim se da je riječ o nečemu da bi se obavila bilo kakva kupoprodaja, potrebno je imati dvije strane, ili tako? Ako ste vi ili vaš otac ili bilo tko od vaših, evo, baš prethodnik, meni napravili uslugu pa mi dali nešto ispod cijene, pod tko zna kakvim okolnostima i sad vi to pokušavate otkupiti od mene, ja sam u znatno boljoj poziciji, ja diktiram uvjete, a ne vi, a bojim se da te uvjeti u situaciji kad nemate druge, kad vi želite nešto kupiti od mene, ja znam da vi to želite, da je onda naravno cijena puno drukčija nego kad bi sve bilo na slobodnom tržištu. Kako onda komentirate tu najavu da se prodajom ili IPO-om dionica HEP-a želi otkupiti? Pa ne, neće od toga biti ništa. To je, ponavljam, ja sam duboko uvjeren, marketinški potez. Bilo bi suludo kad bi se sada ne znam kakvi novci iz prodaje dionica HEP-a davali za nešto što ne znamo u kakvom je stanju, u što treba ponovo generirati, odnosno uložiti milijarde i milijarde kuna u poduzeće koje je imalo svoju poziciju na tržištu dok je bilo u hrvatskom vlasništvu, a sada je samo podružnica jednog drugog poduzeća. Dakle, jasna stvar je kad vi kupite nešto kao svoju podružnicu, da ćete ga uništiti u budućnosti kao potencijalnog konkurenta. Dakle, INA je uništena kao potencijalni konkurent MOL-u. Ona je postala dio MOL-a. Sada krenuti praktički od početka, boriti se za svoj udio na tržištu, u ovom otvorenom tržištu u kojem Hrvatska jest, bojim se da je priča u koju nitko ne vjeruje. Most tvrdi kako je to ideja Martine Balić i HDZ-a. Je li se Most po vama distancira od cijele te priče sa INA-om i HEP-om? Pa čudna mi je pozicija Mosta. Oni su puno puta dokazali da imaju kontradiktorne izjave u odnosu na ono što su izjavljivali, odnosno na ono što čine. Činjenica je da je politika takva kakva jest, da su fotelje preudobne da bi se ne puštale zbog određenih stvari. Isto tako činjenica da u samom Mostu postoje ljudi koji su sigurno slobodno razmišljajući i koji sigurno razmišljaju na drugčiji način, koji nisu ovisni o bilo kakvim ucjenama, u bilo kakvim pritiscima, i vidjet ćemo kako će se situacija unutar samog Mosta, koji ponavljam nije politička stranka nego pojava, dakle jedna grupacija koja nije homogena i da će unutar samog Mosta biti određenih pitanja. Kako komentirate tu ideju sazivanja referenduma oko INA-e? A što bi to značilo? Da bi se pripremio referendum, odnosno da bi se održao referendum, potrebno je puno više od toga da se postavi pitanje želite li da INA bude u hrvatskom vlasništvu ili ne. Za to je naravno odgovor unaprijed jasan i za to referendum ne treba. To je, ja vam mogu odmah prognozirati i vi, da će 80 ili 90% ljudi biti za da INA bude u hrvatskom vlasništvu. To je onaj refleks sjećanja na stara vremena kad je sve bilo naše. Ne treba sve biti naše, niti ne treba sve biti u državnom vlasništvu. Ali jasno se moraju postaviti uvjeti
djelovati, ako netko djeluje na hrvatskom tržištu, on mora poštivati tržišnu utrku na način da se štiti domaći proizvod, na način da se štite i domaća nalazišta nafte i plina. Dakle, mi smo država koja ima rijetku sreću unutar Europe, unutar Europske unije, da jedan veliki postotak potreba za domaćom proizvodnjom što se tiče energetike može opsluživati iz domaćih izvora. Ne znam sad napamet više o kojim postocima se radi, ali isto tako činjenica da nekakva geološka istraživanja što se tiče samih novih bušotina nafte i plina na hrvatskom području već 25 godina nije sustavno rađena, nije sustavno napravljena, tako da tko zna što još, kakvo bogatstvo, prirodno bogatstvo leži ispod hrvatskog kopna, ali ispod hrvatskog mora, što je još bitnije i potencijalno sigurno zanimljivije, a tu se opet onda povlači pitanje i spora sa Slovenijom, spora sa Italijom, svega onoga što je dakle hrvatski, što bi trebao biti hrvatski interes. I opet ću se vratiti 25 godina unatrag kad je bivša država sa Italijom dogovorila iskorištavanje podmorja po onoj liniji koja je išla praktički po pola Jadrana, gdje su ulazile naravno i bušotine plina, nafte u sjevernom Jadranu, i to je još jedan potencijal za kojeg ne znamo kako i gdje stojimo i možda netko zna, pa taj koji zna kreće u kupovinu INA-e kako bi INA onda eksplodirala zahvaljujući novim nalazištima nafte i plina. Sad Most je izrazio stav da želi i referendum i promjenu Ustava. HDZ tvrdi da za ovakve odluke ne treba ni referendum, a još manje mijenjati Ustav. Kakav je vaš stav? Pa ne treba, naravno da ne treba. Ponavljam, referendum je jasan. A kad je riječ o promjenama Ustava u kojima Most traži zaštitu takozvanog strateških kompanija? Za promjene Ustava bi trebalo malo dublje, odnosno stvoriti malo veći konsenzus na hrvatskoj političkoj sceni. Ustav se ne mijenja jednostavno većinom nego dvotrećinskom, to je prva stvar. Druga stvar, Ustav bi trebao biti jedan uzak dokument koji nije sklon čestim promjenama. Ne mogu pisati što bi se to trebalo znači da bi u Ustavu trebalo stajati INA i ne znam Pliva, Hrvatske banke ili što. Dakle, to je jedna smiješna inicijativa po meni. Mislim da je apsolutno deplasirana. Ustav treba biti, ponavljam, temeljni dokument koji se ne mijenja baš tako, a svi ostali zakoni trebaju proizlaziti iz njega. U ovom studiju sjedio jučer Davor Bernardić, predsjednik SDP-a, i rekao je da nije sasvim za odbaciti ideju oko mogućeg referenduma i da bi mogao podržati referendum i zahtjev Mosta. Kakav je vaš stav prema Bernardiću i SDP-u? Je li i dalje HSS strateški saveznik SDP-a? Pa gledajte, gospodin Bernardić i ja nismo u zadnjih par mjeseci ozbiljnije porazgovarali, nego smo dogovorili da ćemo se sjesti i porazgovarati prije svega oko suradnje na lokalnim izborima. To će se dogoditi ovih dana kad završe unutarstranački procesi unutar HSS-a koji su eto pri kraju. A što se tiče strateških partnera, što se tiče samih lokalnih izbora, teško je govoriti o toj nekakvoj strategiji, jer na lokalnim izborima je na dnevnom redu komunalna tematika, komunalna problematika i često tu ne igra ulogu pripadnost stranci, ima puno nezavisnih, ima puno ljudi koji po svom habitusu ne pripadaju u određenu stranku u kojoj se eto slučajno ili ne slučajno nalaze. Lokalni izbori su nešto sasvim posebno i možda pitam vas nešto drugo, je li SDP klizi prema padu i 10% rejtinga nakon odlaska Zorana Milanovića? Pa ne znam, pitanje je što će se odvijati općenito unutar SDP-a, unutar, ajmo to tako reći, lijeve ili političke scene lijevog centra. Pitanje je kako oni sebe misle profilirati ne u 21. stoljeću, nego u ovim godinama koje se mijenjaju praktički iz mjeseca u mjesec se mijenja i biračko tijelo u samoj Hrvatskoj. Mi imamo i dalje veliki odljev stanovništva. Pitanje je čiji birači odlaze, dakle odlaze desetine tisuća. Ukratko, vjerujete li da SDP može ponovo imati snagu kao što je imao sa Zoranom Milanovićem? Pa može u svakom slučaju, ali to ne ovisi samo o njima, ovisi i o drugoj stvari. Dakle, imate jedno osnovno političko pravilo za kojeg ja smatram da je dobro, a to je da opozicija nikad ne dobiva izbore, nego uvijek vlada gubi. Tako da neće ovisiti snaga SDP-a samo o SDP-u, nego u prvom redu o ljudima koji su na vlasti, to je HDZ i Most. Jeste li razgovarali sa Zoranom Milanovićem poslije odlaska? Jesam. Moram reći da meni je osobno žao što Hrvatska nema političara takvog profila. Činjenica je da je riječ o mladom čovjeku, relativno mladom čovjeku, koji već ima puno iskustva, koji je napravio naravno puno grešaka, koji je pokušao voditi politiku
u nekim vremenima na način kako to njegovi birači ne bi htjeli. I tu ja tražim osnovne razloge gubitka izbora. Dakle, odlazi li s gorčinom Zoran Milanović? Mislim da ne. Mislim, on je možda i ne bih rekao da je to definitivni odlazak njega iz politike. Pitanje je kad živite pod 10-ak ili više godina pod stalnim pritiskom, stalnim tempom, kad su stalno dva zaštitara uz vas, kad vam prijete obitelji, kad nemate privatni život, kada sve stvari koje pokušavate napraviti, određene strukture na koje nemate utjecaja, rade protiv vas. Pitanje je, dakle, motiva samog odlaska i pitanje eventualnog motiva povratka. Činjenica koji bi to po vama mogao motiv biti za povratak Zorana Milanovića? Pa gledajte, politika na neki način veže ljude. Dakle, to je posao koji izaberete ili on izabere vas, ali koji vam se provlači kroz cijeli danji život. Puno je primjera za to. Pogledajte neke bivše premijere, predsjednike koji su jednostavno tu i pitanje, pogledajte predsjednika Mesića, dakle u nekakvim ozbiljnim godinama još uvijek je na neki način tu. Činjenica je, ono što sam htio reći gospodinu Milanoviću, da je gospodin Milanović jedan od rijetkih političara u zadnjih 25 godina koji je pokušao promijeniti određene stvari, a sad zašto nije uspio? Nije uspio, to je definitivno i zato je kažnjen na izborima. Da li se radi o doista jačini tih struktura koje djeluju u zadnjih 25 godina, a djeluju na način koji je protivan razmišljanju Zorana Milanovića, pa i mene, pa i brojnih drugih političara u Hrvatskoj, da li su oni bili prestažni ili nije bilo dovoljno snage sa strane Zorana Milanovića i bivše vlade da se određene stvari promijene i činjenica je da su birači koji su dali povjerenje 2011. SDP-u Milanoviću bili razočarani da su oni ostali doma na ovim i na izborima 2015. i tu ja tražim, dakle... Kad već govorimo o državnom vrhu, što mislite o predsjednici Republike i njenom posjetu u Sjedinjenim Američkim Državama? Pa jasno je da su određene stvari napravljene na način kako to ne doliči samom državnom vrhu. Činjenica je da se sama funkcija predsjednika države, odnosno predsjednice, treba u nadolazećem razdoblju redefinirati i da ovo jednostavno nema smisla. Predsjednika države bi po mome mišljenju trebao birati Hrvatski sabor, kao što je to u Italiji ili negdje drugdje. Ako je već protokolarna funkcija, a vidimo da jest i po ovom posjetu, koji je sve samo ne državnički, samo ne službeni, onda neka se ne troše stotine ili 150 koliko milijuna kuna za izbore, neka se to promijeni, neka ta protokolarna funkcija ostane u svojim nekakvim okvirima, domenama, jer ovo doista nema smisla. Sad, koliki je rok trajanja hrvatskih političara? Imamo jednu zanimljivu usporedbu. Oprostio se Barack Obama od svojeg 8-godišnjeg mandata, ali tada institucija predsjednika u Americi itekako puno znači. Svi bivši predsjednici su vrlo cijenjeni i utjecajni. Kod nas, kad promatramo političku scenu, zadnja 4 premijera su nestala ili otišla, od Sanadera, Jadranke Kosor koja je izbačena iz stranke, Zorana Milanovića koji je otišao iz politike, Tima Oreškovića koji je negdje u Amsterdamu sa još uvijek čuvarima i plaćom koji dobiva iz Sabora. Mesića se ovih dana iselilo ili deložiralo iz njegovog ureda. Koliko traju političari u Hrvatskoj i hoće li Krešo Beljak trajati nakon izbora 14.1. u HSS-u? Pa ja mislim da bi na neki način trebalo nezakonski ili zakonski odrediti rok trajanja i saborskim zastupnicima i premijerima i ministrima i svima. Ovo je posao koji jako puno troši. Ako ga želite obavljati kvalitetno, posebno kada ste u vlasti, dakle jedna stvar je kad ste na vlasti, druga stvar je kad ste u opoziciji. U opoziciji možete doista biti vječno jer nemate nikakve odgovornosti, ali kad ste na vlasti, činjenica da bi to zakonski trebalo ograničiti na 2 mandata, kao što je u Americi, kao što je u nekim drugim zemljama, jer je nemoguće biti 100% koncentriran na posao, a morate biti koncentrirani 100% u duljem vremenskom periodu, jer jednostavno taj posao jako... Ali govorim nešto drugo, je li Hrvatska ili hrvatska politika, hrvatske stranke okrutne prema svojim čelnim ljudima, pa ih nakon što ili uspješno ili neuspješno ih vode, nakon toga jednostavno gotovo kanibalski izbace, pojedu ili izbace iz svojih redova? A imate temeljno pitanje demokracije unutar stranaka. Općenito zakon o političkim strankama koji nije odredio da stranke moraju biti demokratske.
Ja vam mogu govoriti o svojoj stranci, vjerojatno u drugim strankama nije neka veća razlika. Mi imamo ljudi, dobar dio ljudi u Hrvatskoj, veliki broj ljudi u Hrvatskoj je član nekoliko stranaka ili više stranaka, što govori o njihovim motivima ulaska u samu politiku. Dakle, bili su članovi nekoliko stranaka, pretpostavljam da nisu istovremeno članovi nekoliko stranaka. Osobno se susreo s ljudima koji su mi pokazivali više iskaznica. Dakle, oni su članovi stranke zbog svog osobnog interesa po potrebi. Nemate centralnog registra, nemate to sve skupo uređeno. Nemate uređeno financiranje stranaka. Po meni, hrvatski građani ne bi trebali financirati hrvatske političke stranke. Na nijedan način. Nego isključivo oni svojih članarina i iz legalnih donacija, što je na neki način riješeno zakonom. Dakle, priča kako će Hrvatska država, hrvatski porezni obveznici financirati političke stranke, pa one neće biti podložne korupciji, to je priča za malu djecu. To ste vidjeli u zadnjih 25 godina kako funkcionira. Imate stranke koje su na sudu, koje su optužene unatoč takvom zakonu. Dakle, želite li biti član bilo koje stranke, plaćate članarinu, neka bude izdašna, neće se toliko ljudi baviti politikom, nećemo imati inflaciju političara i članova političkih stranaka koja inflacija nikad nije dobra. Dakle, kad nečega imate jako puno, onda se kvaliteta izgubi. I kvaliteta se u hrvatskoj politici izgubila. Idemo se vratiti HSS-u. 14.1. su izbori. Jeste li vi jedini kandidat? Jesam. Hoće li to značiti za HSS put kojim je krenuo HDZ, jedan kandidat, jedan glas, jedan član? Put HDZ je uspješan, to je prva stvar. Druga stvar, ja sam predsjednik tek nekoliko mjeseci, manje od 9 mjeseci, 10 mjeseci tu negdje. Ne smatrate li to svojom lošom političkom tradicijom da budete jedini kandidat u HSS? Mi smo imali 3 kandidata u 3. mjesecu ove godine, prošle godine, pardon. Dakle, 19.3. je bila izborna skupština na kojoj su bila 3 kandidata. Nakon izbora, 3 mjeseca nakon izborne skupštine, došlo je predizborna kampanja. Došli su neki dogovori sa ostalim strankama. Stanje u kojem sam ja zatekao svoju stranku je bilo 10 puta gore nego sam uopće mogao zamisliti. To je možda i razlog što se tada neki koji su sada jako glasni ili su pokušali biti glasni nisu kandidirali, a mogli su. Dakle, ja sam bio kandidat 19.3. u trenutku kad sam vidio da se nitko drugi tko bi eventualno mogao voditi stranku, po mom mišljenju, neće kandidirati. Govorim to o Marijani Petir posve otvoreno. Da se ona kandidirala, ja se nikad ne bi kandidirao za predsjednika stranke, ne bi se kandidirao za ništa i podržao bi nju. Ali ona je očito znala u kakvom stanju je stranka i politički, i financijski, i organizacijski. I to jednostavno nije željela, nego je to prepustila nekom drugom, odnosno meni. U situaciji kad imate devastiranu stranku koja se 15 godina devastira još od vremena gospodina Tomčića, koja je u slobodnom padu, koja gubi 50% birača od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa, kada imate sve ankete koje vam pokazuju da ste između 1,5 i 2,5%, kada samostalni izlazak ne dolazi u obzir jer je to kraj priče, imate situaciju da vam se dogode prijevremeni parlamentarni izbori koji predstavljaju šansu za ponovno postavljanje temelja, ne povrata, nego temelja nekakve buduće Radićeve ideje 21. stoljeća, odnosno HSS-a. To se događa 3 mjeseca nakon izborne skupštine. Nakon toga ide preizborna kampanja, idu napadi, idu sve ono što se događalo gdje morate šutiti da ne napravite dodatnu štetu. Imate ljude koji nazivaju mene osobno i čelništvo stranke svakakvim uvredama, imenima, ljudi koji otvoreno kroz medije govore da ne treba glasati za HSS nego za neke druge stranke, a dio su HSS-a. I takvi su htjeli poslije izbora odlučivati o sudbini, ne mene osobno, ja sam nebitan kao pojedinac, nego o sudbini cijele stranke. To ja nisam htio dopustiti i situacija je takva da se možda čini prema javnosti da su to bile sve moje odluke ili da sam ja nekakvi diktator, ne, ali bez podrške prije svega saborskih zastupnika, bez podrške jednog širokog stranačkog, ali šutljivog tijela, naravno da ne bi mogao biti niti jedini kandidat, niti ništa. U kakvom su sad statusu Marijana Petir i gospodin Matić koji se namjeravao kandidat za predsjednika stranke? To ovisi o njima. Dakle, činjenica da su i gospodin Matić i gospođa Petir bili dio najužeg vodstva HSS-a u zadnjih 15 godina. Oni su bili i glavni tajnik, gospodin Matić, i saborski zastupnici, i na određenim funkcijama u samom vrhu stranke, za razliku od mene koji sam bio čelnik lokalne organizacije i kao takav uspješan
kao gradonačelnik, odnosno dobivao sam izbore. Za razliku od njih, gospodin Matić nikad nije mogao sanjati prolazak izbornog praga u Zagrebu. Gospođa Petir u Velikoj Ludini, dakle u svojoj općini, kao velika politička zvijezda nije mogla dobiti lokalnog čelnika HDZ-a, meni se čini. Dakle, tamo je bila protiv HDZ-a. To govori o njihovoj kvaliteti, o njihovoj napuhanoj priči, odnosno o priči HSS-a koji su upravo gospođa Petir i gospodin Matić vodili u zadnjih 15 godina i rezultati njihove politike. Nisi rekli, jesu li oni sad suspendirani? Oni su pod stranačkim, dakle, činjenica je da su i stranački dokumenti vrlo loše napisani, tako da ja kao predsjednik nikoga ne mogu niti učlaniti u stranku, a niti izbaciti. Sve ostalo su, dakle, priče koje se meni pokušavaju podmetnuti. Ono što ja mogu, što je ovlast predsjednika, ukazati na određene greške, na kršenje statuta, na stvari koje se nisu smjele događati i pustiti stranačkim tijelima da... Ali ukratko, oni su sad u takvom statusu da se formalno ne mogu kandidirati za predsjednika stranke. Tako je. To je na neki način trebala biti i kazna onim ljudima koji su opstruirali sami izborni proces. Ne znam u kojoj stranci bi se dogodilo da se europski parlamentarac ne pojavi na predizbornom skupu, da opstruira izbore unatoč tome. Može li se dogoditi nešto da se oni do samog 14. ipak pojave kao kandidati ili da se na samoj skupštini povede neki drugi postupak kojim bi oni mogli postati kandidati? Ne, kandidacijski postupak je završen 22. prosinca prošle godine i oni ne mogu biti kandidati. Dakle, ne možete raditi protiv svoje stranke i poslije se kandidirati za čelnu poziciju. To nema u nijednoj stranci. Zamislite što bi se dogodilo bilo kome u HDZ-u da je u izbornoj kampanji ili u SDP-u radio otvoreno protiv svoje stranke. Da li bi on mogao biti kandidat za predsjednika odmah nakon izbora? Pa ne, to je nemoguće. Dakle, priča je vrlo jednostavna. Ja sam cijelo vrijeme šutio za cijelo vrijeme predizborne kampanje, dok su mene napadali ne samo druge stranke s kojima smo imali političku utakmicu u samim izborima, nego su me napadali i svoje stranke. I onda su me htjeli poslije ti isti rušiti, a to tako ne ide. Dakle, očekujete pobjedu u subotu? U svakom slučaju. Hvala vam, bio je ovo Krešo Beljak, predsjednik HSS-a. Ostanite i dalje s nama za nekoliko trenutaka, najnoviji pregled vijesti.